Gradska izborna komisija Bijeljine danas je u prostorijama gimnazije pristupila ponovnom otvaranju vreća sa glasačkim listićima zbog neregularnosti utvrđenih u međuvremenu. Zahtjev za otvaranje vreća odobrio je CIK, a u pitanju je glasački materijal sa 13 biračkih mjesta. Za biračko mjesto 10, za nivo predstavnički dom parlamentarne skupštine je utvrđena nepravilnost, odnosno da broj glasačkih listića u glasačkim kutijama nije jednak ukupnom broju svih glasačkih listića. Na biračkom mjestu 11 za nivo Narodne skupštine utvrđena je nepravilnost jer je broj glasačkih listića u glasačkim kutijama isto tako nije jednak ukupnom broju svih glasačkih listića. Za biračko mjesto 27 ista nepravilnost. Znači ovdje su u pitanju greške ili je nesrazmjeran broj u zapisnicima sa brojem glasačkih listića ili kandidat ima više osvojenih glasova od same stranke, što nije moguće. Znači, u tim slučajima mi podnosimo zahtjev i otvaramo vreće. Biće završeno danas sat, dva, tri i bit će danas unijeti svi rezultati. CIK će te rezultate objaviti nakon što ih mi unesemo, a to smo mi dužni da uradimo danas do 00 časova, ali ćemo svakako rad prije.